I can do anything. I can reach any goal today. I can do what I want. I can be what I want to be. Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Mogu sve. Donosimo vam predavanje Valerije Žapčić, magistre sestrinstva iz udruge Karika koja je posjetila udrugu osoba s invaliditetom Karlovačke županije i članovima otkrila na koji način mogu njegovati svoje nokte i kosu. Bilo mi je malo neobično kad mi je Maja javila da vam treba ova tema i da biste željeli o toj temi razgovarati, zato što kad pogledamo u nekom zdravstvenom svijetu i kao medicinske sestre, pa mi zapravo kroz svoj radni staž nemamo veliki naglasak na takvu edukaciju, zato što se što smatra izgled kose i noktiju, pa da to više spada u ukras, znači da je to nekako više kozmetičke prirode. I kad vidimo ovako mlade i zdrave ljude koji imaju lijepe kose, lijepe nokte, a uz to lijepe zube i lijepu kožu, odmah nam to odaje onako izgled zdrave osobe. To povezujemo i sa zdravljem. Pa rekli bismo da bez obzira na to što je to kao nama samo ukras, nije to samo ukras i svaki dio našeg tijela ima neku funkciju. Zbog nečeg raste naša kosa i zbog nečeg rastu i naši nokti, jel' tako? Pa koja je funkcija kose? Ona nas štiti od topline i hladnoće. Šta kažu ćelavima? Stavi kapu kad ideš van. Staviš šešir na glavu, jel će ti se, odmah će ti mozak uskuhati, jel? Da, znači izloženi su toplotnim toplotnom udaru, izloženi su hladnoće, zatim UV zračenje, svjetlost. Isto, ako imamo kosu, ona nas štiti, ali je receptor za taktilne podražaje, kao i svaka dlaka. I kad vi sjedite pa vam hoda nešto po kosi, bez obzira što imate debeli sloj, osjetit ćete da vam nešto hoda po kosi ili da vam curi niz kosu i da vam je vlažno, znači te taktilne podražaje isto imate i kroz kosu. Ona ima i velik sociokulturološki značaj. Šta to znači? Da kad vidimo nekog beskućnika koji ima zapuštenu kosu i možda one neke linkove koje gledate, ono kad je bio beskućnik pa je došao kod frizera pa su ga ošišali, uredili, pa izgleda kao gospodin čovjek, jel? Znači, ta izgled te naše kose, higijena, održavanje, nama daje i neki onako značaj. A osim toga, kulturološki, kad pogledate i različite kulture, imaju različite vrste kose, frizure, pa i kroz povijest vezujemo neke vrste frizura, neke izglede baš uz status osoba, znači one što su, ne znam, prije kraljice su imale one perike sa kovrđama, loknama, da, znači, a one koji su bili kao niži društveni sloj, oni su imali jednostavnije frizure. Pa recimo neki svećenici, neki redovi imaju poseban način šišanja, znači sve to se vezuje i uz naš kulturološki i socioekonomski status. I ta estetska funkcija koja nama zapravo nekako najviše upada u oči, koja se mijenja sa vremenom, prate se modni trendovi i u šišanju i u bojanju, znači uvijek nešto, neki trendovi postoje, a isto tako neka povijesna ili vremenska razdoblja vezujemo uz neke osobe koje su imale neke frizure, pa kažemo, ne znam, ima šiške kao princ Valiant ili tako nešto. Znači, sve nam to ostavlja jako, jako veliki dojam. I kad dođete kod liječnika na pregled, kad on uzima anamnezu, on će već prema izgledu vaše kose, kože, noktiju, kako ste obučeni, reći
urednog izgleda, pogotovo psihijatrima je to bitno, jer kad vidimo da je neko zapuštenog izgleda, to nam govori o njegovom psihološkom stanju. Pa kažemo, kad nam je kosa uredna i lijepa, osjećamo se bolje. Znači, to je vrlo bitno za naše mentalno stanje. Sigurno ste do sada imali nekada priliku da kad ste se loše osjećali ili depresivno, otišli ste kod frizera, uredio vam je kosu, izmasirao vlasište, ošišao, isfenirao, i pogotovo žene, jel? Kod muškaraca naravno još i tu i brijanje vrijedi. I onda ste izašli van kao da ste 20 kila lakši. Bolje ste se osjećali, bolila vas je glava, napetost. Znači, ta masaža vlasištva, uređenje kose, kad ste se vi osjećali dobro i samopouzdano, jednostavno u vašoj glavi nestali su sivi oblaci, vi ste se osjećali veselo i spremni za neke nove izazove. Ja idem danas, da. Ali isto tako i kad idete negdje, kad se uredite za neku priliku na svadbu, dodjelu diplome, znači kosa se tu uređuje, jer je to sve jedan dio tog emocionalnog doživljaja i dobrog osjećanja, znači da budete onako, da se osjećate svježe, dobro i da vam to popravi raspoloženje. Rekli smo da se izgled kose kroz povijest isto mijenjao i da je imao neki svoj značaj, a imao i društveni značaj. Pa recimo, pogledajte ovu frizuru Kleopatra, znači svi je znaju po toj frizuri. Ostala, znači, da vidite samo tu frizuru i samo taj ukras na kosi, znači da se radi o Kleopatri. Ili recimo suci koji stavljaju periku da bi dali svojoj toj ulozi neku ozbiljnost, da bi pokazali kojem statusu oni pripadaju i da kažu sad se događa nešto vrlo ozbiljno baš na taj način. Pa kad pogledate recimo frizuru, ne znam, Margaret Thatcher. Da samo vidite frizuru, znali biste da se o njoj radi, ali koliko je to poznato. Ili, ne znam, Mona Lisa. Samo da vidite kosu, znali biste da se o njoj radi. A u životinskom svijetu neki ljudi bi mogli imati ovakvu frizuru, sigurno znate o kome se radi. Isto će to obilježiti jedan period. Vidite kako je to jako značajno zapravo. I kako način na koji mi tu frizuru, odnosno kosu održavamo, održava i neku našu osobnost. Daje nam neko samopouzdanje ili prikrivamo neko nesamopouzdanje, gubitak samopouzdanja sa našim nošenjem i odabirom frizure. Je li tako? E, sad nekoliko zanimljivosti o kosi koje vjerojatno niste znali, a to je da na koži vlasišta ima oko 100.000 folikula. I s tim se rađamo. Dobro, to je varijabilno. Normalno da je to varijabilno, ali s tim se rađamo i kad nam je mala glavica, kad je dijete malo, onda ima veći broj lasi po kvadratnom centimetru nego kako rastamo, jer to se onda razređuje. Taj svaki folikul tijekom života proizvede oko 20 novih dlaka. Znači, ovo su sve zanimljivosti koje sam i ja otkrila kada ste mi zadali ovu temu, nisam o tome previše razmišljala, no međutim ima dosta tekstova i znanstvenih članaka na tu temu, pa onda ovo su neke od stvari o kojima mi zapravo ne razmišljamo, ali tu su, prisutne su. Kod normalnog zdravog vlasišta svakodnevno ispadne do 100 vlasi. Pa rijetko će ko od nas baš brojati koliko nam je lasi ispalo, je li tako? Ali vi već znate i iskustvenost čovjek vidi na češlju, na četki, što nam je normalno. I primjećujemo kada je to pojačano. Ono kada je pojačano, onda je to možda više od 150 lasi ili možda kad nam je normalno i manje od 100, ali ono što nam je iskustveno normalno za vidjeti nakon češenja, to nas ne zabrinjava. Ali primjećujemo kada je ta količina veća. Kaže da će kod 50% ljudi se iznad 50 godina javiti 50% sjedih lasi. To je jedna fiziološka promjena i protiv koje se treba ili ne treba boriti, odabir je u trendovima.
u trendovima, ali to je, tu igra ulogu i genetika. Znači, ako su nam roditelji rano posjedili, vjerojatno je da ćemo i mi rano posjediti i da se to može događati već iza oko 30. godine, ali nisam znala da pušači imaju 2,5 puta veće šanse da ranije posjede. Najduži rast kose prije ispadanja je, negdje sam našla podatak, 72 cm do metar. Nakon toga ta dlaka ispada iz folikula i pojavljuje se nova. Znači, vrlo je teško imati kosu dužu od metar i to poneko ima, jel? Nećemo to često vidjeti kao neke raritete. Uglavnom, nakon toga se dlaka mijenja, a kako raste, tako normalno i vrhovi pucaju, tako ona postaje lomljiva i oštećena i teško da ćete, da će neko nešišanjem moći pustiti kosu da ima 2 metra. To se baš neće dogoditi. I mjesečni rast kose je oko 10 do 12 mm. To ste sigurno i sami primijetili farbanjem. Ja znam kad se farbam da nerado idem na farbanje, jer to dugo traje. Ali nakon jednog mjeseca dobro se vidi da je vrijeme, ako želim tako zadržati, ako ne želim biti potpuno sjeda, da ću onda morati nakon mjesec dana ići. Znači, 10 cm godišnji rast kose, što je isto individualno. Kod nekog malo više, kod nekog malo manje, ali to je negdje prosjek. Kosa je zapravo zrcalo zdravlja osobe. Onaj ko se dobro hrani, onaj ko njeguje kosu, ko je previše ne tretira, ne razvlači, ne izlaže vrućini, rastezanju, ne izlaže okolišnim faktorima, ne radi u velikom onečišćenju, najvjerojatnije će imati, ne boluje od nekih endokrinoloških bolesti, najvjerojatnije će imati i zdravu kosu. A ako se događaju neke promjene na kosi i na vlasništvu, onda znači da je došlo i do možda narušenog zdravlja i da nam to pokazuje da nešto trebamo promijeniti. Kad sam rekla da je 100 lasi dnevno nešto što je normalno, možemo sigurno i u našim životima primijetiti da imaju periodi kada nam kosa ispada više i kada nam ispada manje. Primjećuje se inače kod svih ljudi to više sezonsko ispadanje kose, a ako je to primijećeno i traje duže od 3 mjeseca, onda svakako treba posjetiti dermatologa. Dermatolog je osoba koja će se baviti zdravljem kosti i vlasišta i koji može odrediti da li je potrebna terapija lokalna ili je potrebno naći uzrok koji je negdje u organizmu. Znači, to sam rekla da gledamo otprilike i da ono što nam je po iskustvu tako negdje do 100 lasi, da nije ništa pojačano, da to ne treba ništa paničariti, nego ako se dogodi da bude izvan toga što se inače događa. Nažalost, kod primjene nekih lijekova i kod nekih tretmana isto tako dolazi do gubitka kose. Obično se upozori osobe da će primiti takvu terapiju i to onda ima jedan dodatni psihološki efekat, dodatnu težinu, pogotovo što znamo da iza toga stoji teška bolest. Kada bismo znali da iza toga stoji nešto veselo, ne bi ništa se opterećivali, ali kolike žene su danas u borbi protiv teških bolesti. A kad se sjetimo, recimo, u povijesti, rezanje kose je bila kao neka kazna. Ženama koji su imali dugu kosu, kad su im odrezali kosu, ponizili bi ih ili bi ih kao neku kaznu doživjeli. I sad, recimo, u nekoj teškoj bolesti izloženi ste takvom nekom događanju
koji negdje vašoj dubokoj podsvijesti kaže da je to teška stvar, onda je bude još teže. I danas se divim ženama, pozdravljam to, ženama koje hrabro otkriju svoju ćelavu glavu i koje se ne opterećuju s time. Ja sam imala jednu prijateljicu koja, nažalost, izgubila je bitku, ali bila je toliko otvorena i hrabra. Rekla je, žulja me perika, smeta me, vruće mi je i odlučila sam hodati bez nje. I ništa ona nije izgubila na svom izgledu i na svojoj ljepoti, bila je to, napravila je. I nije izgubila samopouzdanje, znači pozdravljam to žene koje mogu se tako odlučiti, a one kojima to teško pada, danas zaista ima jako lijepih perika, jako lijepih lasulja koje su napravljene baš onako sa pažnjom i dobri su materijali ili imaju ovako nekih zaštitnih marama i ukrasnih koje kao modni detalj se mogu uklopiti turbana pa onda mogu i tako nešto koristiti. Mada kažem, žena, ono, kad dođe takva situacija, vidimo da danas malo nas je pošteđeni. Mislim da kad muškarci mogu se šišati na čelavo i nositi to kao modni detalj, da i u tom smislu žene trebaju sebi dati to samopouzdanje i reći, moja kosa nisam ja, ja sam ta i ta osoba, kosa će narasti. Neki put bude promijenjena. Ja ne znam da li je neko od vas imao neko takvo iskustvo. Je li neko imao neko iskustvo? Jeste. Je li vam teško podijeliti to? Nije. Aha. Meni bi jako veliki šok kad sam saznala vašu hormonoterapiju. Znači, mi smo skoro sa tim više što imam, što mi je dijete trebalo tamo tada krenuti u prvi razred osnovne škole. Međutim, odbavila sam se jako kvalitetnu periku i mene nije čudilo. Dobro, sigurno ovisi i u kojem se, u kojoj se sezoni to događalo. Ne znam, dobro, pogledala sam tamo, tamo ne kretala jesen. Da, da, ja, znate, i to je isto velika razlika o tome, jer kad mi ne možemo disati koji nemamo nikakvih problema i ne možemo živjeti, i onda nosite se s bolešću, nosite se s lijekovima, nus pojavama i onda još tako nešto po ovoj vrućini, ja vjerujem da bi to bilo strašno, strašno teško. Uh-huh. A recite, je li vam se struktura kose promijenila nakon toga? Ovo je sad kosa koja raste, ono, ta prva kosa koja je nekako balovita i malo divlja, sve nam treba početi rasti ponovno. Balovita i malo divlja, znači promijenila se. A onda kad se izmijeni, normalno kad lijek svoje odjeluje i kada to prođe, onda će narasti ona kosa koju ste vi poznavali od prije. Dobro, i znali ste, unaprijed su vam rekli da ćete tu kosu izgubiti. Evo, ako je to sve i ako je to cijena, ja vam želim da imate ono, nema veze, i malovitu i gustu i bujnu, i da nadam se da je to poglavlje završeno, ali evo, drago mi je da ste podijelili sada to svoje iskustvo s nama, zato što primijetila sam da mnoge žene kažu, ono, joj, gle, kosa mi je drugačija, malo ih to i zasmeta, poslije to prođe i više se o tome ne razgovara, jer zapravo glavni problem je riješen i onda s tim... Ali čim osjetite da je prvi milimetar da raste, da, još svrbi. Nego samo osjetite da nešto odpusto, to je već jedna velika pobjeda. Pobjeda, a da li svrbi ili nešto? Ne. Ne, ništa. Aha, znači, uglavnom, znači, prva dlaka je slavljenje. Ne vidite još, ali osjetite da počete ovako da ima. Aha, aha, aha. Da. Evo, dobro, hvala vam. Što se tiče fizioloških promjena na kosi, fiziološko to je ono što je normalno, znači naša fiziološka promjena je, koju ćemo navesti, je sjeda kosa, jel tako, koja dolazi sa starenjem. I interesantno, vidite, ovo je anatomski prikaz lubanje, da vidite da se ova tu kost zove temporalna kost. Temporalna ili sljepoočna kost. Ta temporalna kost je zapravo dobila ime po tempusu ili po vremenu. Zašto? Zato što nam tu nam kosa počinje sjediti i tu prvo pokazujemo našu tu prolaznost. Znači, evo, vidite, i to je imalo utjecaj na nazive kostiju, na anatomiju, znači
prolaznost uvijek nam se pokazuje najprije ovdje. I tu, hvala Bogu, vidite, prvo izvire ove sjede. Što je to uopće sjeda kosa, sjeđenje? Depigmentacija, prestanak aktivnosti melanocita u bulbusu vlasi, koja je fiziološka, normalna i koja zapravo uopće ne treba utjecati na naš život. A danas vidimo da ima jako puno modela, jako puno slavnih osoba koje su se odlučile ne farbati više, nose sjedu kosu, sjeda, znači grey, to je jako moderno, salt and pepper, znači ovako miješano, crno-bijela kombinacija. Vrlo elegantno, vrlo lijepo i jako pohvalno što danas prihvaćamo, nema više onako samo ideala ljepote, ideala, ne znam kako treba izgledati osoba, nego sve fiziološke promjene, pa starenje, pa zrelija koža, pa sjeda kosa, pa i malo viša kila, sve to ako je to zdravlje i ako se čovjek dobro osjeća, počinje biti prihvaćeno i to je dobro za nas, jer smo mi obični ljudi koji se tokom života mijenjamo i trebamo prihvaćati sve te promjene onako kako život nosi. Ono što malo teže nekim muškima pada se naziva alopecija androgenetika, znači to je gubitak kose koji dolazi sa godinama, najčešće kod muškaraca. On to je zapravo čisti kozmetički poremećaj, nema nikakve veze sa zdravljem, osim u psihosocijalnom smislu, jer neki muškarci se teško nose s tim, pa začešljavaju, prečešljavaju, skrivaju i na sve moguće načine žele to spriječiti. A drugi mladi koji imaju gustu kosu se šišaju na čelavo. E sad, ako je taj problem normalno, ako će to pomoći nečijem mentalnom zdravlju, naravno da će taj čovjek to rješavati. A ako ne, nama je potpuno normalno danas vidjeti svakdje čelave ljude u dotjeranim, nedotjeranim situacijama, ovako, onako. Ako je vlasište zdravo, kosa, odnosno koža glave zdrava, nema nikakvih promjena, ni ne primjećujemo. Zapravo, ni ne primjećujemo. Više sigurno muči ona osobu koja to nosi nego sve ostale koji u njega gledaju. Što se tiče same građe kože, kose, ona je privjesak kože. I svaka vlas ima dva dijela, to su korijen i stabljika. Ovdje u ovom gornjem desnom uglu je prikazan taj korijen kose, koji onako izgleda dosta i komplicirano kad pogledate. Nije sve tako jednostavno, a svaka vlas je cilindričnog oblika i sastoji se od ta tri sloja koja su iznutra prema van, medula, korteks i kutikula. Korijen ima proširenu glavicu poput lukovicu, a upravo se u tom dlačnom folikulu događa pigmentacija i stvaranje vlase. Sam korijen mi ne vidimo ovako zato što on ipak u dubljem sloju kože vlasišta, a važno je znati za nas da tijekom života ne nastaju novi dlačni folikuli. Znači to što imamo, s tim raspolažemo, osim ako se radi o transplantaciji kose. Kako? Zašto? Sad je vrijeme jako pada kosa. To baš ovaj gore počesti dio koji ste spomenuli za muškarce. Dobro, uglavnom sa endokrinom, sa promjenama hormona i kod žena dolazi sa godinama do gubitka kose, ali se sad radi o tome da li je to nešto što se može zaustaviti, znači dermatolog bi možda mogao pomoći oko toga, odnosno možda je to samo goga sezonski. Pa nije baš samo sve povezujemo sa koronom. Baš sam htjela reći da, baš sam htjela reći da, pa trebalo bi možda otići kod, da, trebalo bi možda otići do dermatologa vidjeti, stvarno. Zato što sam, to sam baš htjela reći, to sam izostavila ovdje kad sam stavljala ove slajdove, da je puno osoba navelo kao posljedicu korona upravo strašno padanje
kose. To je jako puno osoba. S čim je to u vezi, ne znam, ali činjenica da kada smo izloženi nekom stresu, kada smo izloženi visokoj temperaturi, kada smo izloženi primjeni nekih lijekova, kada smo izloženi nekom prehrambenom deficitu, da tada isto može doći do padanja kose, do manja tekućine. Pa vjerojatno da, ja sad ne bi znala reći u kom smislu manjak tekućine, ali las je, naša vlas je zapravo dio tijela koji može upiti dosta tekućine i kažu čak 30% svoje težine. I gubitak tekućine isto tako sigurno može utjecati na gubitak vlasi. Kažem, najbolje bi bilo porazgovarati sa dermatologom, ako to nešto prolongirano, traje duže od 3 mjeseca, očito da traje, trebalo bi razgovarati da li je uzrok baš samom vlasištu ili uzrok negdje dublje u organizmu, možda nekih organskih poremećaja, ne znam šta, mislim da bi to bilo vrijedno porazgovarati. Evo. Upravo ovo što smo sada rekli, znači stres, nepravilna prehrana, bolesti, lijekovi, bolesti, znači koje bolesti, tu korona kao korona normalno nije navedena, specificirana, ali smo svjedoci toga da su mnogi ljudi govorili poslije korone da su osjetili pojačano ispadanje kose. Kontraceptivi, trudnoća, zapravo žene nakon poroda više gube kosu, ali se ta kosa obnovi i opet pod utjecajem hormona bude lijepa, zdrava, sjajna i baš onako kako treba biti. Ali nakon samog poroda vrlo često kosa opada pojačano. I starenjem, ono što smo rekli, godinama, promjenom naše hormonalne slike, postmenopauza sigurno mijenja isto i stanje na glavi. Kako u glavi, tako i na glavi. Počinjemo selektivnije gledati na probleme u životu, a onda možda kosa nije tako jedan bitni faktor, pa onda nije tako ni bitno kako bi nas to smetalo u mladosti. Vjerujemo da ste i u ovoj emisiji naučili nešto novo. Vrijedni članovi Udruge osoba s invaliditetom Karlovačke županije te Udruge Karika neprestano rade na edukaciji korisnika i njihovih bližnjih, što im sigurno olakšava svakodnevni život. Već 19. rujna Ustanova za zdravstvenu njegu u kući ima predavanje o fizikalnoj terapiji, također u prostoru Udruge osobe s invaliditetom Karlovačke županije. Sigurno će biti zanimljivo i vrlo korisno. Mi se gledamo te slušamo idući ponedjeljak u isto vrijeme, ali s nešto drugačijom temom. Do tad ostanite uz program Trend televizije i želim vam ugodan ostatak dana. I can do anything, I can reach any goal today, I can do what I want, I can be what I want to.